Jutro se kuja pri štali, gdje rogoz se zlati pod gredom, oštenila sedmero mladih, riđe štenadi redom. I jezikom sve do tmine, mati ih češljala nježna. Od trbuha njene topline, voda se topila snježna. A uveče, ka i vazda, kad kolke nalijegala kreću, tmuran je stigao gazda i strpao štenadu u reću. Trčati snijegom je stala, slijedeć mu tragove hoda, i dugo uz val do vala, hladna se mreškala voda. A kad se od trčanja vruća i znojna probi kroz sjene, njoj se mjesec orkuća, ko njeno pričini štene. U plavet je zurila jasno i cviljela nasred druma, a mjesec na putu kasnu sakri se iza huma. I tiho, kao kad s brijega zabačenim kamenom kreće, ko zlatne zvijezde sred snijega, ko trljahu oči se pseće.